Pula je 2013. godine ostvarila preko 1.400.000 noćenja, a to je ostvarilo 260.000 turista. To je rekordna godina za grad Pulu, a naspram 2012. je 2% više noćenja, 5% više turista. Od projekata koje bi izdvojila za 2013. u svakom slučaju je spektakula Antika koji smo radili zajedno sa javnom ustanovom Pula sport i arheološkim muzejom koja je imala 15.000 posjetitelja. Zatim bi izdvojila obilježavanje 150 godina Mornaričkog parka na način da smo ga zajedno sa gradom i Hrekloneom uredili i organizirali neke manje manifestacije. Što se tiče turističke zajednice, još posebno mi smo financirali izradu mobilnog weba, mobilne aplikacije, financirali smo da znači, gosti, to jest turistički djelatnici Istre posjete Pulu i upoznaju se sa našim novitetima kao što su Zero strase, Sveta crca i ostalo. I isto tako mogu izdvojiti i da smo na novim lokacijama zajedno sa gradom održavali manifestacije manjeg karaktera, ali svakodnevno, a znači osim po forumu Sergijevaca Portorati, na usponu Devil i Tržnici.